Sve vas srdečno pozdravljam na mom YouTube kanalu Jana Mystic. Ja sam Jana. Da li se želi vratiti? Vi imate ovdje ili prepreke u financijskom smislu, nekom važnom poslu, mislite na neki susret, nešto želite poduzeti, sa nekim razgovarati, možda sa jednom inteligentnom ženom. Ovdje ima skandala oko vas, neko iz obitelji, neki skandal što se tiče nekog para iz prošlosti, nekog para iz prošlosti koji možda ne žele dopustiti vaš put tamo i kako želite vi produžiti vaš život, i to vama pravi brige. I neki susret iz prošlosti, nešto što je bilo sretno, neki sretan slučaj. Da li je to osoba, vidjet ćemo sada kako će se razvijati, ali u svakom slučaju ovdje ili bolujete za tom osobom koju ste sreli i bio je neki sretan slučaj, ili vam ta osoba prouzrokuje još bol. Vi mislite na jedan sastanak, taj sastanak koji ćete imati, i mislite da je to nekako jedna bolna sreća. Biti će jako dobar za budućnost, jer ćete ovdje dobiti kao neki dar, kao da će biti jedno jako ugodno društvo. A to što je ovdje kod vas kao skandal je neki novi početak kojega vi želite napraviti, možda na jedan lukav način, neobičan način, ili neki način koji ljudi oko vas ne mogu prihvatiti. Za neke će to još važiti isto tako, da će željeti još dijete ako ste još u godinama. Za druge će važiti da će ovdje željeti napraviti jedan novi početak. Jedna ženska osoba koja ima dijete će biti na vašoj strani, i ta osoba će vam dati i neku priliku. Što se tiče vašeg rada, vaših planova, vaših projekta, ali će ovdje i doći do nekog kraja, neka oficijelna vijest će dovesti do transformacije, jel da? I to će dovesti dva puta, vidim ovdje promjenu. Moglo bi se čak raditi da ćete u budućnosti trebati se preseliti, jer neki novac, neke vrijednosti što vidite ili trenutno problematično, ili očekivate nešto, tu se varate, to neće doći. Možda očekujete od ove osobe iz prošlosti još nešto, da dobijete nešto. To vam je definitivno prevara i nemojte računati na to, jer i to će biti jedan uzrok zašto vi mislite da je taj susret nekako bolan ili bolestan. Na vama su ovdje rasprave, za neke će važiti da ste možda čak i u rastavi, i
i da vidimo gdje je vaša osoba. Vaša osoba ovdje koju želite vi da se vrati, još ima nekih prepreka. Još ima nekih prepreka i vi mislite na to da dođe ovdje isto do sastanka, ali kao u isto vrijeme taj sastanak, taj razgovor sa tom osobom, ili se bojite da će vas opet prevariti, da to nije istina što vam kaže, ali vi mislite na to i doći će do rastanka. Da vidimo ovdje sada, imate osoba puno oko sebe, izgleda da je ovdje vaša obitelj, da vidimo ovdje ovu osobu koja vam se želi vratiti nekako na kratkom putu, to znači željela bi brzo. I mogu vam reći da je razlog vašeg rastanka u prošlosti, s jedne strane njegova ili vaša obitelj ili oba dvije obitelji, i sa druge strane tu je bilo prepreka, a sa druge strane neka rješavanja što se ticalo nekih ugovora, dogovora, možda posla, radnog mjesta, i te prepreke bi se mogle u budućnosti prevazići i jedan novi početak bi vas mogao voditi do jednog boljeg života, do uspjeha, ugleda i čak bi rekla bogatstva, jedna dobra obitelj, ali to će se promijeniti, transformirati najprije, jer ovdje još ima prepreka i ovdje još ima isto prepreka što se tiče vrijednosti. Vaša osoba ovdje, da vidimo što je ta prepreka, kakva je to prepreka pored vas, o kojoj se radi, kakva je to prepreka. Da, ovdje ima prepreka, s jedne strane je to financijski, pogledajte, vaša osoba gleda da ste vi ovdje već zaposleni, da ste ovdje nekako zabavljeni, da imate nešto važno da radite, vi ste izgleda jedna važna osoba i ovdje ima novog početka. Ova osoba već trči iza vas i želi vas još dohvatiti. Želi se vratiti i želi jedan novi početak, to što je bila prepreka u prošlosti. Da li će se javiti, da vidimo. Ovdje ima obitelj ili jedna mlađa osoba ulogu koja će i igrati ulogu, da li će se vratiti ili neće. Doći će vaša osoba, doći će i željet će vam pokloniti nešto. Nešto kao izvinjenje, nešto da vam pokloni, čak možda i jedan prsten ili znak toga, obećanje da ste vi njegova, njena obitelj. Ova osoba, da vidimo što je ovo ovdje, prevara koja vam je ovdje što se tiče novca. To se tiče novca, izgleda da ćete trebati promijeniti mjesto boravka i to će ovdje možda doći do troškova, da će to više koštati nego što ste vi uračunali, ili trenutno kažete to je previše za mene, ja to ne mogu svladati, i to vam
pravi brige da bi vi mogli ovdje promijeniti mjesto boravka. Dva puta je mjesto boravka promjene, da li je to iz jednog stana u drugi stan ili sada za neke će važiti možda u neki drugi grad ili u neku drugu zemlju, dobit ćete poruku. Ježim se, ne znam zašto, ali ježim se. Da li ćete vi ovdje ta selit pa će vama doći oficijelno i to će voditi do jedne transformacije i sve što je bilo do sada neka prepreka će se preokrenuti u nešto sasma novo. Da vidimo kakva je to transformacija. Neke veze će se u vašem životu ovdje sigurno prekinuti i poslovne veze, doći će kraj tome. Ta transformacija će imati utjecaj da se mijenjaju stvari u budućih 2 godine. To znači to može od sada početi i trajati 2 godine ta transformacija i to vam je jedan novi put. Koju ulogu će igrati u toj transformaciji vaša osoba koja vam želi ovdje dati neki poklon ili ponudu? Ovdje bi se moglo raditi o tome da vam čak vaša osoba ponudi da se selite k njoj ili da vam da neku stambenu priliku, kuću ili možda da kaže ja ti želim pokloniti nešto gdje si sigurna, jedan dom na neki način. Neću vam reći sada da će vam to prepisati, to bi išlo predaleko, ali u svakom slučaju se radi ovdje isto za neke od vas za mjesto boravka. I doći će ovdje sigurno do susreta, do razgovora, do ozbiljnog razgovora i nekako će to biti da u idućih 3 mjeseca će to biti ozbiljno, jako ozbiljno. Što smo još htjeli znati ovdje, da li će ovaj povratak vaše osobe biti nešto na što se možete osloniti ili na što možete računati isto i u budućnosti iznad ovih 2 godine. Da li ako se vrati, kada se vrati, da li ćete ostati zajedno? Ovdje će biti puno razmišljanja, puno planova. Izgleda da ćete ovdje zajedno to odlučiti i pravit ćete planove i gledat ćete kako to ide dalje. Da vidimo što vam bi željela vaša osoba poručiti kada bi mogla, jer trenutno ne može. Ne mogu ti dati više, trenutno nećemo se ovdje radi što možda vi želite ili vaša osoba misli da vi želite, ali trenutno vam to ne može dati. To znači, ovo su sve opća čitanja naravno i uzmite za sebe ovdje što vama služi, inače možete poručiti privatno čitanje. Ako vam se sviđa, dajte mi 1 like. Da vidimo što puno žele ovdje poručiti. Nećemo uzeti sve, uzet ćemo zadnje. Osjećam tvoju bol. Neko osjeća vašu bol ovdje. Pretplatite se dole desno, oni koji niste pretplaćeni, sa zvonom da budete obaviješteni za moja iduća videa. Sada ne možemo biti zajedno. Vidjela sam negdje u idućih 3 mjeseca će doći do razgovora i vaša osoba zna da vi patite po tim. Naći ćeš nekog
ko te iskreno voli, ja volim drugu. Rekli smo ovdje da vaša osoba još ima neku drugu osobu koja ima ovdje utjecaj na to sve. Zato, dragi moji, pazite ovdje, ima mogućnosti da se vrati vaša osoba i da ima utjecaj na vaše promjene, kako vidim ovdje sa njenim porukama, da se želi brinuti za vas, i da vam želi nešto dati, da želi da ste vi u sigurnosti i želi vas opskrbiti, ali izgleda da ovdje ima poteškoće da dobijete ono što vi želite, da ste za uvijek sa tom osobom zajedno. Ostaćete sa tom osobom na neki način zajedno, vratit će se ova osoba u vaš život, ali ovdje će biti još puno razgovora, puno planova i osoba vam kaže: bliskost ne podnašam, ali radim na sebi. Možda dobijete i neku ponudu za novi rad, novi stan, da vam pomogne u tom smislu. Ne mogu bez tebe, ne želi vas ostaviti, želi se brinuti za vas. Kada nešto želim, onda se borim za to dok to dobijem. Tvoje svjetlo liječi moju dušu, volim te. Pazite sa ovim, kada smo sa nekim zajedno, nekom nas stvarno voli. Jer vidim, ovdje je bilo prepreka, ovdje je bilo skandala u prošlosti. Da li ovdje ima razlika u godinama i bio je skandal, ili ste iz različitih društva i vaša osoba ne može biti sa vama, ali vas voli i kaže: trebam tvoje prisustvo, ne mogu bez tebe i volim te, ali ne možemo biti zajedno. Pazite na to, da ako imate tu mogućnost da to pretvorite, tu ljubav, u jedno prijateljstvo ili platoničnu ljubav, pišem ti poruke pa ih opet brišem. Puno toga ima vaša osoba da vam kaže i reći će vam, razgovarat ćete, ova osoba će još promijeniti vaš život, ali na bolje. I ići ćete, neki od vas će možda i to završiti i ići konačno jednim novim putem i otići u jednu transformaciju, da to stavite iza sebe i da ostavite te boli i muke iza sebe i da idete dalje. Za druge će ostati ova osoba na neki način pored vas, ali definitivno će se još jedan puta vratiti. Budite pripremljeni na to da možda to neće biti takav sastanak kako vi očekivate. Anđeli, što preporučuju anđeli u vašem slučaju? Budite sretni sa tim što imate. Uživajte. Uživajte u prirodi. Posvetite se prirodi, cvijeću, vrtu, povrću. Sada je vrijeme za to. Ovdje dođite u ravnotežu i doći ćete u ravnotežu. Odlučite jednostavno da ste sretni i da ste sretni i bez ove osobe, da vam ne treba za vašu sreću, da ima toliko toga čemu se možemo radovati i da možemo uživati sami sa sobom. Više puta treba i jedno vrijeme da uzmemo kao odmor od naše prošlosti i da idemo jednostavno dalje, da postavimo nova pravila, nove granice i da se više ne damo navući na ono staro, na ono pogrešno, da dođemo u svoju
harmoniju, u sklad sami sa sobom i da uživamo jednostavno svaki dan kao da je zadnji dan, da otvorimo oči i da kažemo dragom Bogu hvala, hvala za ovo svjetlo, hvala što živim, hvala što vidim, hvala što mirišem, da imam to što imam. Hvala dragi Bože da sam tvoje dijete. Želim vam svima sve najbolje, puno sreće, puno zdravlja. Volim vas puno, doviđenja, do drugi puta.